Sud Bosne i Hercegovine donio je odluku o ukidanju pritvora sedmorici pripadnika vehabijskog pokreta. Oni su početkom mjeseca u akciji Svjetlost uhapšeni u Gornjoj Maoči. Sumnjiče ih za ugrožavanje teritorijalne cjeline i ustavnog poretka Bosne i Hercegovine, izazivanje nacionalne, rasne ili vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti. Svima je određen kućni pritvor, te izrečena zabrana međusobnog kontaktiranja, razgovora o istrazi osim s njihovim advokatima, zabrana napuštanja mjesta boravka. Iz pritvora će biti pušteni čim predaju putne isprave.